Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Spajaju se dvije serije. Fanovi su jako uzbuđeni. Vijest da će se dvije serije spojiti obožavatelji su dočekali sa oduševljenjem. Serija Alice v Kini i Scalabeni, koji spadaju među vrhunske produkcije turskog televizijskog svijeta. Gledateljima nastavljaju pružati nezaboravne trenutke i Alice v Kini, čija je prva epizoda emitirana. 23. septembra 2022. Turska je romantična dramska televizijska serija koju su režirirali Bursu Alpetkin i Alpetkin Bozgut i napisali Mehmet Baris Gunger, Leyla Uslul, Alter Yakin Aksay, Afra, Sara Soglu, Mert Ramazan Demir i Setin Tekdol dijeli glavne uloge u seriji. Scalabeni je turska dramska televizijska serija u produkciji Ogm Pictures, čija je prva epizoda emitirana 2. studenog 2023. Režirirao je Nedim Gus, a napisali Argman Gulşin i Nergis Oltug Agul. Glavne uloge u seriji igraju Uraz Karagulz, Zemre Baysil i Osude Kalebek. Prema najnovijim vijestima, ove dvije impresivne serije spojit će se. Ljubitelji, serija sa nestrpljenjem iščekuju ko će biti dio glumačke postavi novog projekta. Posebno su ljubitelji serije Šerbatul Brusnici, Sila Turkogul i Kirlise Peti. Halil Ibrahim Džihan bili vrlo uzbuđeni vješću ovom spajanju. Obožavatelji Sile i Halila na društvenim mrežama izražavaju svoje očekivanje. Veliki pozdrav!